Očekujem jedan demokratski razvojni put. Toliko godina čekam promjene u Crnoj Gori i pretpostavljam da će danas to da se desi na jedan lijep demokratski način, onako kako Crna Gora zaslužuje. Očekujem pobjedu gospodina Mila Djukanovića i očekujem da izbori proteknu u najboljem redu i u demokratskoj atmosferi. Thank you.